Jedan ispravak na početku. Gospodin Rajković je višekratno spomenuo da je ex-general Zagorec u zatvoru. On više nije u zatvoru, on je na slobodi u Beču. On je u Beču na slobodi, znači ispravak bitan u svemu ovome. A što se tiče njegovih odlikovanja, treba znati njegov background i njegove rodbinske veze, pa će biti jasno zašto mu nisu oduzeta odlikovanja i čiji je on zapravo potomak. Dalje neću. Ja sam se ograničio na dio ovog poglavlja, ove knjige koji se odnosi na početak rata u Sloveniji, odnos Slovenije i Hrvatske i državnih vodstava Slovenije i Hrvatske i moja skromna uloga u tim događanjima u ljetu 1991. godine. Ona se donekle razlikuje od ovog projekta U ime države, kojeg inače pozdravljam kao i autore. Dakle, ne samo što nije moralno upitno, već je za svaku pohvalu bila spremnost najodgovornijih ljudi Slovenije da prodaju oružje Hrvatskoj i kasnije Bosni i Hercegovini 1991. godine. Međutim, glavni problem za Sloveniju sastoji se u tome što su stotine milijuna dolara, maraka, završili ne u proračunu slovenske države, već su iščezli u privatnim džepovima. Odluka o osnivanju ratnog stožera HOS-a, HOS je postao i prije te odluke, ali tada je utemeljen na ratni stožer, donijeta je 25. lipnja 1991. godine, a 27. lipnja iste godine donijeta je odluka o upućivanju postrojbi HOS-a u Sloveniju, da se pomogne obrani Slovenije i da se neutralizira Tuđmanova izdaja zajedničke obrane Slovenije i Hrvatske, jer je bio u savezu sa Miloševićevom Srbijom. To je potvrdilo i Haška presuda, doduše još nepravomoćna, šestorici za Herceg Bosnu. Ko je s kim bio upaktirao? Tuđman je bio i saveznik agresora na Hrvatsku i u ratu sa tim agresorom. I zato je izdaja pakta koji su Martin Špegelj, kojeg ovdje nema, i Janez Janša, Igor Bavčar i Boljkovac sklopili 1991. godine, a koji su potvrdili u zajedničkoj izjavi i Milan Kučan i Franjo Tuđman 25. lipnja 1991. godine. O zajedničkoj obrani u slučaju napada i agresije, JNA. Događaju su to pokazali. Dakle, Tuđman je zabio nož u leđa obrambenom paktu Zagreba i Ljubljane, što je bila velika pogreška na štetu Hrvatske i kasnije Bosne i Hercegovine. Hrvatski narod je u Varaždinu i Jastrebarskom blokirao kolone tenkova koje su krenuli na Sloveniju, a onda je MUP Republike Hrvatske rastjerao narod i napravio prolaz za tenkove koje su otišli u Sloveniju. Što je to nego izdaja ratnog saveznika na samom početku rata? Tom nevjerom hrvatskog vodstva odgođeno je oslobađanje Republike Hrvatske za nekoliko godina. To dolazi do potpune prekretnice ratne ravnoteže snaga na ovom prostoru. I znatno je doprinio okupaciji Vukovara i kasnijem krvoproliću u Bosni i Hercegovini. Dakle, HOS nije napustio Republiku Sloveniju zato što je izgnan iz Slovenije od ministra unutarnjih poslova Igora Bavčara, nego nakon završetka rata u Sloveniji i obuke koja je bila provođena u Kočeviju, Kočevska reka, Medveđak. I nakon što je prestala opasnost od rata u Sloveniji. Vrh slovenske vlasti i politike još je mjesecima surađivao sa mnom i mojim suradnicima u svezi ratnih operacija na području Republike Hrvatske i kasnije Bosne i Hercegovine. O čemu ostalom u knjizi svjedoči i slika objavljena, dakle, moja slika iz prosinca 1992. godine, tijekom jednog od sastanka sa slovenskim rukovodstvom u Ljubljani. U svezi navoda o preprati oružja do slovensko-hrvatske granice, mogu posvjedočiti da sam osobno bio u pratnji niza konvoja kamiona, koje smo iz Slovenije vozili preko granice sve do Zagreba. To hrvatska javnost nema pojma o tim stvarima, jer mi smo na čelu sa mnom pod embargom 20 i više godina, ne samo političkim i svakim drugim, praktično je provedena lustracija na hrvatskom strankom prava i svim našim pripadnicima.
Imate umjetne stranke u Hrvatskoj, imate likvidacije desetaka mojih suradnika, ubojstva politička, za koja nitko u Hrvatskoj nije odgovarao. Ti ljudi danas upravljaju Hrvatskom ili su vodeća oporbena stranka u Hrvatskoj.